Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Ne razumijem Zuhalovo inzistiranje. Ona kako može biti sigurna da će on postati njen. Ništa nije naučila. Nikada joj nije dao nikakva prava. Stalno ju je prezirao. I nikada joj nije pridavao važnost. Uvijek je bio ravnodušan prema njoj. Pogotovo kada je saznao da je sudjelovala u lažima protiv Tizi, bio je spreman sadaviti vlastitim rukama. Ali ova opsesija čini je odgovornu za način na koji su stvari ispale u odnosu na njegovo zdravlje. Više voli da ga vidi mrtvog nego da bude sa Tizi, bolesna opsesija. Kao što je njena sestra hranila ovu njenu slabost. Tako i bezdušnica. Ali Aman će uspjeti. On dobiva snagu iz njenog zagrljaja i njene ljubavi. Namjerava da ne dopusti da vrijeme propadne i da vodi računa da ostvari sve njene snove. Umjesto princa sa bijelim konjem, kao crni vitez, galopira sa svojom voljenom, daleko od otrovnog naroda. Fokusirali su se na svoje probleme i zaboravili da svoju ljubav moraju živjeti punim plućima svaki trenutak. I minut koji provedu zajedno moraju biti posebni. Jer život je neprevidiv. Jer mnogi kažu da je život zaista nepredvidiv, ali moraju provesti neko vrijeme daleko od svog toksičnog okruženja. Svijet postaje samo kada dijelimo. To je ono što ljubav znači. Svemir se urotio da spoji ovo dvoje ljudi kroz nevjerovatan scenarij i putovanje. Veličanstvena ljubav postala je navigator i katalizator u njihovom zauvijek zajedno. I u životu i u smrti. Želim vidjeti ove dvije bestužnice, dvije bezobrazne zmije, nakon svih napora da ih razdvoje. Postaju razlog suprotnosti. Veliki pozdrav.